odvjetnici. Bojite li se da će uistinu ove istrage sad sve ključne biti u drugom planu i da u tom periodu naravno neće biti privođene? To je jedan od scenarija koji se može dogoditi. Da, ne možemo reći da smo indiferentni prema toj situaciji. Ono što nas je dodatno zabrinulo, nešto što smo imali svi prilike iščitati iz razgovora sa predsjednikom Vrhovnog suda, a to je da se sa najvišom instance vlasti, znači predsjedniku Vrhovnog suda, premijer ne želi susresti, da je jedan od glavnih aktera u pravosudnom sustavu koji ga koči upravo država, da se događaju anomalije unutar recimo kargo i prometa, da jedna tvrtka tuži drugu i na takav način nagomilavaju unutar sebe svoje zapravo slučajeve i na taj način se ne rješava. I ovo što vi kažete, dakle, sada se dodatno komplicira situacija gdje nemamo USKOK, nemamo sada državnog odvjetnika, sudstvo se tretiraju kao javni službenici, kao dužnosnici. Moram isto tako reći da se na takav način tretira i državna revizija, koja je isto ustavna kategorija, ali kad se pogleda recimo i usporedi sa Hrvatskom narodnom bankom, neusporedivo su bolji uvjeti u HNB-u, a oni su pak država u državi. Dakle, nije samo sad ovaj konkretan slučaj za koji pitate, nego to je sad jedan vidljivi trend uništenja svih onih institucija koje imaju korektivnu ulogu u društvu, od kojih je jedna i državno odvjetništvo, što nas posebno brine, posebno zbog određenih aplikacija u te zemlje koje imaju to posloženo, a to je OECD. Tako da to nas brine, a brine nas to da je zbog toga korupcija, zbog svega ovo što sam rekao, 13% BDP-a. I ono što mi smatramo i što određeni pravnici smatraju da bi korupcija kao takva trebala biti tretirana kao zločin protiv čovječnosti. I to je ono što se ozbiljno razmatra u pravnim krugovima. Može se to nekom činiti smiješno i da je to nemoguće, ali svi su se možda tako smijeli negdje oko Drugog svjetskog rata da će biti sud za ratne zločine i to sve, pa se to i dogodilo. Mislim da će i ovo biti u jednom trenutku, morat se dogoditi, jer ovo što imamo sad prilike gledati u Hrvatskoj stvarno prelazi svaku granicu. I to je jedan od glavnih razloga zašto nam ljudi iseljavaju, što je stvarno zločin protiv čovječnosti. Tako da nije to samo državno odvjetništvo, ja bih to proširio i na USKOK, dakle nemamo ravnateljicu, odnosno ravnatelja, proširio bi to na državnu reviziju, proširio bi to na bilo koju instituciju u Hrvatskoj koja bi trebala imati korektivnu ulogu i paziti na proračun i na integritet društva. Za predizbore i za osobama kojima se pogoduje, privatnim investitorima, ala Vujnovac i tako dalje, njima to paše. Da nema jake države koja će stati, koji će ući u koštac sa takvim transakcijama. Ali nas to brine jer to nije samo da je to sad predizborna godina. Izbori će doći, proći. Međutim, ono što nas brine je da će ostati pustopoljina, da se stvari neće rješavati i da će to biti jedan trend onih štrajkova koji su već bili kada su bile ponižene gospođe iz pravosudno-administrativnog aparata, a sjetimo se da je Plenkovićevo rješenje tada bilo da pošalje interventnu policiju na te gospođe. Dakle, to je ono rješenje koje oni nude. To je ono što nas brine, a kažem, posljedica toga je da ljudi iseljavaju najviše.